postavlja se pitanje kako čovjek može biti savršen da bi bio spašen. Neki će reći da moraš držati zakon, neki će reći da moraš povjerovati u Hrista i onda se posvećivati djelima, što je opet propovijedanje zakona. Samo se ne koristi riječ zakon da se opiše to uvjerenje. Da li će nas držanje 10 zapovijesti učiniti savršenim? Ne. Jevrejima 7.19. Jer zakon nije ništa usavršio, ali uvođenje bolje nade jest. Po njoj se približavamo Bogu. Ljudi kažu da moraš držati 10 zapovijesti da bi bio savršen, a riječ Božja jasno kaže da zakon ništa nije usavršio. Dakle, pokušavanjem da drži zakon, to jest zapovijesti, čovjek ne može biti usavršen, nego to može biti samo po vjeri u Gospoda Isusa Hrista, koji je svršetak zakona za sve koji povjeruju. Jevrejima 10, stih 10 i 14. Po toj volji smo posvećeni prinosom tijela Isusa Hrista jedanput zauvijek, jer jednim prinosom on je zauvijek usavršio one koji su posvećeni. Ovo znači da su vjernici već savršeni u određenom smislu, kao što Pavle i kaže u Filipljanima 3. Pogledajte moj video o tome. A kako su posvećeni? Jovan 17.17. Posveti ih svojom istinom, tvoja riječ je istina. Kada se Gospod obratio Savlu, to jest Pavlu, šta mu je rekao? Djela 16.18. Da otvoriš njihove oči i da ih okreneš od tame ka svjetlu i od vlasti satanine ka Bogu, da prime oproštenje grijeha i nasljedstvo među onima koji su posvećeni po vjeri koja je u meni. Kako se prima oproštenje grijeha i nasljedstvo među onima koji su posvećeni? Po vjeri koja je u Gospodu. Dakle, njegovom vjerom to primamo u trenutku kad povjerujemo u radosnu vijest. Kada ljudi koriste izraz posvećenje, oni na umu imaju ideju da se posvećuješ sopstvenim djelima da bi time ostvario vječni život, što je u stvari opet zakonička priča. Samo što će neki da priznaju da propovjedaju zakon, dok drugi neće, jer ili ne znaju šta pričaju, ili to namjerno kriju. U 1. Korinćanima 1 u 2. stihu piše: Crkvi Božjoj koja je u Korintu, posvećenim u Hristu Isusu. Vidimo da je na početku poslanice apostol Pavle rekao vjernicima u Korintu da su već posvećeni u Hristu. Što je i razumljivo, jer nam je on učinjen posvećenjem. Čitaj 1. Korinćanima 1.30. Hrist je naše posvećenje. Zatim u 1. Korinćanima 6.11 piše da su Korinćani već posvećeni, a to su postigli po vjeri. A to se može primijeniti na sve koji su povjerovali. Dakle, kad nespašen čovjek povjeruje u radosnu vijest, on postaje posvećen i zauvijek usavršen, a da bi u svom hodu iskusio posvećenje i savršenstvo, treba da vjeruje da je već posvećen po vjeri i savršen i da ne odstupa od toga. Posvećeni su oni koji su u Hristu. A ko su oni koji su u Hristu? To su oni koji su povjerovali u Hrista po radosnoj vijesti, jer radosna vijest jeste riječ istine. 1. Jovanova 4.17. U ovome je naša ljubav dosegla savršenstvo, da imamo smjelost u dan suda, jer kakav je on, takvi smo i mi na ovome svijetu. Kakav je Bog? Savršen. Ako je on savršen, a jeste, a mi imamo njegov duh, onda smo takvi i mi na ovome svijetu. To jest savršeni. A da bi naša ljubav dosegla savršenstvo, potrebno je da rastemo vjerom u ono što smo čuli na početku, a to je riječ istine.
radosna vijest našeg spasenja, da je Bog u tijelu ostvario pobjedu nad smrću i svako koga je povjerovao je također pobjednik. Jer Gospod Isus reče, onaj ko mene povjeruje, neće propast nikad. Svako ko je povjerovao je posvećen u Hristu, a da bi se u hodu iskusilo posvećenje u vjeri, potrebno je nastaviti vjerovati ono što se čulo na početku. Ako se onaj ko je već posvećen u Hristu ne bude držao onoga što je čuo na početku, on neće biti posvećen u hodu vjere, ali njegovo posvećenje koje ima u Hristu mu niko ne može oduzeti. Međutim, upravo iz tog razloga Gospod poziva takve vjernike da se pokaju od svoje nevjere i vrate se na ono što su čuli na početku, jer onaj ko se toga ne drži, neće mu se radovati duša Gospodova. Ne radi se uvijek o vječnom spasenju. Svi vjernici to imaju, nego je bitno i iskustvo sa Bogom u hodu. Ako čovjek ne hoda po vjeri, nego hoće nazad na zakon, tada neće vidjeti Gospoda u svom hodu, a Bog se ne raduje nevjeri svog djeteta. A i sama osoba koja skreće sa vjere je prazna, a to treba da je vrati na izvor da bi mogla da se ispuni, a ispunjenja nema bez vjere. A bez vjere nema posvećenja u hodu, a bez toga nema iskustva, to jest nema doživljaja ili viđenja Gospoda. Ali sada ne govorimo o susretu sa njim u tijelu, jer znamo da će svi vjernici da susretnu Gospoda u tijelu i provešće vječnost sa njim, nego se radi o ovozemaljskom iskustvu sa Bogom, što je također veoma bitno. Jer ako je Hrist naše posvećenje, tada je on to i u vječnom i u vremenitom smislu. Toliko za ovaj video, hvala na slušanju i pozdrav.